Konstituirano je i gradsko vijeće Lepoglave. Za predsjednika je izabran HSS-ov Željko Šoštarić. HNS-ov saborski zastupnik Marijan Škvarić za svoje treći gradonačelnički mandat odabran u prvom krugu lokalnih izbora. Više od 45% glasova, odnosno većina glasova u 12 od 18 biračkih mjesta u Lepoglavi, koaliciji HNS-HSU-SDP, donijela je 7 od ukupno 15 vijećnika. Po 4 vijećnika pripalo je HDZ-u te koaliciji HSS-HSP-Zelena lista, koji su potpisivanjem koalicijskog sporazuma dobili većinu u gradskom vijeću. Tako će po prvi put u gradu Lepoglavi izvršna vlast funkcionirati bez izravne podrške predstavničkog tijela. Prve dvije godine mandata funkciju predsjednika vijeća vršit će HSS-ov Željko Šoštarić, a druge dvije HDZ-ov Robert Maček. To ne gledamo kao nekakvu konkurentnost, niti kao nikakvu nekakav revanšizam, niti nekakvo suprotstavljanje. Želili bismo da gradska vlast i vijeće i ured gradonačelnika i cjelokupno taj gradski dio, da bude za dobrobit Lepoglavi građana Lepoglava u jednim dobrim, korektnim odnosima. Šoštarić je dodao da su otvoreni za dijalog i podržat će dosadašnje smjernice za daljnji razvoj grada, no bit će kritični. Najavili su promjene u vidu štednje, no na čemu će se štedjeti i u što će se ulagati za sad nisu razradili. Projekte kaj se tiče razvoja grada Lepoglave su na neki način već određeni s prijašnjom vlašću i idu u nekakvom tom smjeru. Taj smjer nećemo mijenjati. Neke nove ideje imamo, neke nove ideje ćemo naglašavati i usuglasit ćemo se u tome svemu. Gradonačelnik Škvarić se nada dobroj suradnji, prvenstveno kad su u pitanju projekti, jer je grad unatrag 8 godina proveo 11 projekata samo iz fondova Europske unije. Ono što očekujemo što sam rekao, da projekte koje smo kandidirali, koje smo definirali i znamo da su odlični za razvoj grada Lepoglave, da će vijećnici to jednu demokratsku proceduru prihvatiti i naravno pomoći meni kao gradonačelniku izvršne vlasti da ih i realiziram. Osim konstituiranja gradskog vijeća, vijećnici su donijeli izmjene programa poticanja poljoprivredne proizvodnje i ruralnog razvoja na način da program ne vrijedi samo na tekuću godinu, već za prijelazno razdoblje od 2013. do 2015. godine. Samo za ovu godinu planiran je iznos od 200.000 kuna za poljoprivredu. Da to nismo napravili, onda bi za svaki konkretan projekt koji bi htjeli da se pomogne poljoprivredi u Lepoglavi morali tražiti mišljenje ministarstva. Ministarstvo bi moralo vidjeti da li je taj projekt i potpora u skladu sa smjernicama Europske komisije koje su definirane potpisom ulaskom Hrvatske u Europsku uniju i onda bi nam dali mišljenje. To bi puno na neki način kompliciralo proceduru. Za potpredsjednike gradskog vijeća izabrani su HDZ-ov Robert Dukarić i predsjednik vijeća u prošlom mandatu HNS-ov Zorislav Rodek.